Ima li tamo išta puta? Ne, ništa, jel? Čuko! Kamena doba, teško. Zapravo potok, a ne put, a možda je vamo neki put. I jeste neki put. Uf. E, moj navigator, gdje uvali. Problemčići. Izgleda je most odnilo. Ah. I sad ko zna kako ću preći. Vamo nikako. A to je inače rječica Čikola. Čini mi se da je odišao originalni put. Ali nešto mu se dogodilo. To je to. Uff.